Pa kako onda u doba rezanja dotacija, kada puno toga stagnira i jedva preživljava, oživjeti polifunkcionalni javni prostor? Rješenje imaju u Čakovcu. Kulturni djelatnici iz Udruga Učiteljskog fakulteta, Gradskog centra za kulturu i Međimurska županija, novi program zgrade Šajerice u središtu grada, počeli su zanimljivom međunarodnom izložbom društveno angažirane umjetnosti. Mobilnim art laboratorijem htjelo se upozoriti da i rubnima treba otvoriti vrata. Današnji svijet ne možete shvatiti bez njegovih vlastitih sredstava, niti iskusiti proširenu realnost. Ako nemate odgovarajuću tehnologiju, vi zapravo ne možete doživjeti to. Na neki način je to i naša mala kritika prema tim novomedijskim umjetnostima koje apsolutno zahtijevaju, ako ništa druga, onda dosta struje. 12 autora predstavlja zajedničke radove kao simboličan čin dekonstrukcije i umjetnosti i društva. Smatram da nije bit samo umjetnost i kultura, nego suradnja, uključivanje različitih disciplina kako bismo došli do rješenja problema. Izložba Iza granica dio je dvogodišnjeg projekta financiranog iz IPE, New Media Cross Border, koji je obuhvatio izobrazbu i studijska putovanja. Razmatrali smo mnoštvo mogućnosti u umjetnosti i tehnologiji. Na kraju smo priredili ovu instalaciju pod nazivom 12. Tu je 2500 fotografija iz cijelog projekta. Pod vodstvom autonomnog centra provode ga udruge iz Hrvatske i Slovenije, a svrha mu je potaknuti pogranično područje na dinamičan razvoj pomoću transdisciplinarne umjetnosti i novomedijske kulture.